U ovoj Hrvatskoj ko zadovolji određene zakonske zahtjeve ima pravo osnovati kako političku stranku, tako ili bilo kakvu drugu vrstu udruživanja. Želimo naravno sreću svim onima koji ulaze u politički ring. Na kraju krajeva jedino što će biti relevantno bit će prvi neslužbeni rezultati izbora u izbornu nedjelju u 21 sat, a odmah nakon toga u ponedjeljak u 9 ujutro u Hrvatskoj ćemo vidjeti, jamčim vam, potpuno novu političku sliku. Što mislite o njemu? Poštovanog gospodina Vanđelića apsolutno poštujem, on je stvarno apsolutno čovjek na mjestu i na njegovom političkom putu mu želim svu sreću i osobno i politički.